Poštovani gledatelji, pred vama su Kroinfo vijesti za četvrtak 14. rujna. U organizaciji Garske hrvatske samouprave u Gari će se 16. rujna održati drugi festival Kulturna baština Bunjevaca bez granica s početkom 18 sati u Domu kulture. U programu će nastupiti Hrvatski kulturni centar Bunjevačko kolo iz Subotice, Hrvatsko kulturno prosvjetno društvo Matija Gubec iz Tavankuta, Udruga bunjevačkih Hrvata Dužijanca, Hrvatska glazbena udruga Festival bunjevačkih pisama, Hrvatska čitaonica iz Subotice te kulturno-umjetničko društvo Bunjevačka zlatna grana iz Baje, Bunjevački kulturni krug iz Čavolja, Kulturno-umjetničko društvo Rokoko iz Čikerije, Kulturno-umjetničko društvo Kolo iz Tompe, Kulturno-umjetničko društvo Leptir iz Gare i Tamburaški orkestar Bačka iz Gare. Program će otvoriti predsjednik Hrvatske državne samouprave Ivan Gugan, predsjednik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini i VD ravnatelja Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata Tomislav Žigmanov i predsjednik Garske Hrvatske samouprave Martin Kubatov. Manifestacija se održava pod pokroviteljstvom Hrvatske državne samouprave i Hrvatske samouprave Bačko-Kiškunske županije. Susret bunjevačkih udruga iz Republike Mađarske i Republike Srbije organizira se drugi puta, nakon što je prošle godine održan u Tavankutu s ciljem okupljanja bunjevačkih Hrvata kako bi pridonijeli boljoj organizaciji međusobnih posjeta, jačanju udruga i prijateljstava bunjevaca dviju država. Predsjednik DSHV-a Tomislav Žigmanov u priopćenju za javnost naveo je da je u predloženom rješenju izmjena manjinskih zakona, Zakonu o zaštiti prava i sloboda nacionalnih manjina i Zakona o nacionalnim vijećima nacionalnih manjina upitno koliko su pojedini sadržaji izmjena sukladno europskim standardima u području zaštite manjinskih prava. Narativ koji postoji da je Srbija šampion u poštivanju ljudskih i manjinskih prava, naravno da ne pije vodu, da je to jedan pamflet iza kojeg ne stoji činjenično stanje. I samo jedna ozbiljna rasprava i partnerski odnos sa svim zainteresiranim takmacima bi pridonijelo da se i Ustavu riješe određene pitanje kao što je pitanje demokratske participacije, napose malih, brojčano malih manjina, na što su ukazali potrebi predstavnici Europske unije, i sa druge strane da se definiraju manjinske politike. Do tada sva rješenja koja se nuda, a ona su dosta rigidna, čak su i protivustavna, će izazvati ne samo osud od strane predstavnika političkih i drugih manjinskih zajednica, nego će vjerojatno cijeli kontekst manjinskog pitanja u Srbiji dovesti u nezgodniji položaj. Ozbiljnije izmjene zakona i o pravima nacionalnih manjina i slobodama pripadnika nacionalnih manjina i o nadležnostima zakona o nacionalnim savjetima nacionalnih manjina ne može doći prije nego li se promijeni Ustav Republike Srbije, to jest ukoliko se prije toga ne uspostavi osnovna, da tako kažemo, manjinska paradigma unutar ustavnopravnih rješenja. Nakon toga bi trebalo slijediti koncipiranje osnovnih politika kada je u pitanju odnos prema nacionalnim manjinima, jer vidimo da i tu do sada ima određenih slabosti, neujednačenosti, određenih nedefiniranih područja itd. Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović posjetila je Mađarsku gdje je razgovarala s premijerom Mađarske Viktorom Orbanom u povodu nesuglasica između dviju zemalja. Bio je to radni posjet bez izjava za medije. Nakon službenih sastanaka je hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović na Korvinovu sveučilištu primila počasni doktorat i održala predavanje o Srednjoj Europi i Europskoj uniji. U tijeku su radovi na Subotičkoj katedrali Svete Terezije Avilske. Katedralni župnik monsignor Stjepan Beretić rekao nam je u kakvom je stanju Subotička katedrala. Znači, što se arhitekture tiče, lijepa je i zanimljiva je, ali nema dobre temelje, ima preddimenzionirane zvonike, znači prevelik teret, to sad kako su tu inženjeri stalno pa se radi o tome. Rekli su nam da u jednom zvoniku ima 3200 tona tereta. I nije problem u tom teretu, nego je problem u tome što tako teški zvonici nemaju odgovarajući temelj. Temelj je preslab. Cijenjeni gledatelji, bile su ovo još jedne Kroinfo vijesti. Hvala na pozornosti.